Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti mreže TV. Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević predstavio je danas nove zagrebačke gradske autobuse. Na konferenciji za medije uz Tomaševića su bili šef Zeta Marko Bogdanović te ministar prometa Oleg Butković. Riječ je o posljednjih 20 novih niskopodnih autobusa sufinanciranih sredstvima Europske unije. Uskoro bi problem javnog prijevoza u Zagrebu mogao biti stvar prošlosti, jer u Zet je stiglo posljednjih 20 niskopodnih autobusa sufinanciranih EU sredstvima, čime je završen projekt nabave 65 autobusa za Zet. U jednom autobusu može se prevesti 130 putnika, predviđena su 89 stajaća mjesta i 41 sjedeće. Sveukupna vrijednost projekta je 24 milijuna eura. Riječ je dakako o zglobnim autobusima koji su nam nasušno, rekao bih, potrebni, jer zahvaljujući tom svom velikom kapacitetu njima se opslužuju najopterećenije i najfrekventnije linije u gradu Zagrebu. Kao i ona prethodno isporučena vozila, ova su isto tako opremljena svom najmodernijom opremom koju danas u toj kategoriji vozila možemo naći, dakle i pristupnim platformama za jednostavniji i lakši ulazak osoba sa invaliditetom, video nadzorom i naravno potpuno klimatizirana. Uz ove autobuse Zagreb će uskoro dobiti i 20 novih niskopodnih tramvaja, ali slijedi projekt nabavke autobusa na alternativna goriva. Uz to su važna i infrastrukturna ulaganja poput spoja sa zračnom lukom novom prugom, kao i novi ulaz u grad Sarajevskom cestom. Usto prometne gužve kakve poznajemo prema Karlovcu mogle bi nestati. To je nužno to da se realizira treća traka do Karlovca i treća traka zagrebačke obilaznice. Kad me pitate kad bi to moglo biti, čim se završi projektna dokumentacija, odmah će se tražiti modeli financiranja. Za treću traku do Karlovca imamo određene impulse da bi to moglo financirati europskim sredstvima, ako zagrebačke obilaznice najvjerojatno će HAC raditi svoj sredstav. Planira se raditi i oko motela Plitvice. Intencija je ministarstva i naravno tu je i područje grada Zagreba da se ta lokacija uredi, da se tamo napravi nešto kvalitetno od naravno odmorišta koji to ipak ulaz u Hrvatsku neposredno pred Lučko i naravno svi turisti koji dolaze tim većim, odnosno prolaze tom trasom i u tom smislu konačni cilj je da se tamo napravi nešto moderno, isplativo, možda jedan infopunkt koji bi bio na ulazu u Hrvatsku, tako da intencija je da se taj dio tamo uredi. Uz to, planira se grad bolje povezati tramvajima. Proširenje tramvajske mreže nije bilo 20 godina nigdje u gradu Zagrebu. Sarajevska je jedan primjer toga, Heinzlova će biti drugi primjer toga. Gledamo i na zapadu da recimo da isto tako povežemo Ljubljanicu sa zapadom grada i proširimo se tako i tamo neke tramvajske mreže. Novi autobusi idu u redovnu uporabu već ovaj tjedan. Tako bi građani koji putuju 109-kom mogli stići na svoje odredište na vrijeme zbog povećenog broja autobusa. Ali problem povezanosti s Velikom Goricom i Zaprešićem mogao bi biti stvar prošlosti. No građani koji budu putovali tom linijom vozit će se starim autobusima jer se novi po ugovoru ne smiju voziti izvan grada Zagreba. No hoće li uistinu nestati problem kašnjenja autobusa je pitanje, jer otkazivanje displejera na novom, neupotrebljenom autobusu i nije baš dobar pokazatelj pouzdanosti. Sudeći po ponudama za konstrukcijsku obnovu zgrada oštećenih u potresu, sredstva koja je za tu svrhu dobio grad Bjelovar neće biti ni približno dovoljna za bilo kakve radove. Naime, ponude su i 250% veće od procijenjenih troškovničkih kalkulacija. Hoće li grad Bjelovar uspjeti u naumu i obnoviti sve planirane zgrade oštećene u potresu? Konstrukcijska obnova Sokolane je počela, no na raspisanu javnu nabavu za obnovu ostalih zgrada javili su se izvođači s ponudama višestruko skupljima od očekivanih. Što se tiče preostalih zgrada, dakle starog zatvora, bivšeg učeničkog doma i zgrade Vodotehna, jučer su otvorene ponude, one su došle 250% iznad procijenjenog iznosa. Ne možemo reći da nismo očekivali, nismo baš ajde u tolikoj mjeri očekivali. Radilo se troškovnici u siječnju 2022. godine prema referentnim vrijednostima tadašnjima Ministarstva kulture i tada smo dobili najveći mogući iznos što se tiče financiranja od Ministarstva kulture. Naravno, ovo su preveliki iznosi koje grad Bjelovar ne može sam
snositi, zato ćemo se već danas obratiti Ministarstvu kulture s nadom da će pristati financirati ovu razliku, dakle, od ove referentne vrijednosti iz siječnja 2022. godine. Odluka je sada na nadležnom ministarstvu, no što ako se ne odobre dodatna sredstva? Tada moramo sjesti i dobro razmisliti. Sokolana su u tijeku radovi, rekao sam, konstrukcijske obnove. Nakon što se završe konstrukcijske obnove, očekuje se natječaj za cjelovitu obnovu na koji će se grad Bjelovar svakako prijaviti. Očekujemo potvrdan odgovor Ministarstva kulture, dakle, da bude razuman i da se odobre ta sredstva ne samo gradu Bjelovaru, već i drugim gradovima, ali vjerujem da i drugi gradovi imaju isti takvih problema, gdje su troškovnici iz siječnja, a danas su sasvim neke druge cijene i neko drugo razdoblje. Razlog tako visokih cijena može se naći i u izrazito kratkom roku za dovršetak radova, a to je kraj lipnja. Građevinci su se okupili, građevinci su dali jamstvo da oni to mogu izvršiti do kraja lipnja. Vjerujem im, jer inače se ne bi niti prijavili na natječaj. I ono što je bitno za reći, dakle, to je onaj natječaj za obnovu od potresa, dakle, to nema veze niti sa Petrinjom, niti sa Siskom, to je za obnovu kulturnog dobra, dakle, javnih zgrada u vlasništvu jedinica lokalne samouprave u čitavoj Hrvatskoj. Cijene su i 250% veće od procijenjenih troškovničkih kalkulacija. Hoće li nadležno ministarstvo odobriti financiranje razlike sredstava, saznat ćemo uskoro. Redovita 16. sjednica Gradskog vijeća grada Svete Nedelje bila je poprilično usuglašena. Govorilo se o očuvanju kulturnih znamenitosti, financiranju projekata za mlade, a odabrani su članovi Gradskog savjeta mladih Svete Nedelje. Prihvaćene su i formalne točke radi usklađivanja sa zakonima. Redovitu 16. sjednicu Gradskog vijeća grada Svete Nedelje obilježilo je 18 točaka dnevnog reda, uključujući aktualni sat na kojem je vijećnica Jurčić pitala zašto grad ne zaštiti kuriju Brezje od propadanja. Vezano za kuriju Brezje, kao što i sami znate, malo prije smo bili zajedno na odboru za prostorno planiranje, to je u vlasništvu Imunološkog zavoda, odnosno neriješeni su imovinsko-pravni odnosi vezani za kuriju. I to je jedan od razloga potencijalnog odustajanja od investicije u samom tom katastarskoj čestici, obzirom da nasljednik te kurije vodi sudski proces protiv Republike Hrvatske i kao tako grad apsolutno nema nikakve ingerencije. Meni je jako žao. Grad je pokrenuo komunikaciju i spremni su izraditi projektnu dokumentaciju u nadi da se izgradi odnos s dionicima. Druga tema aktualnog sata bila je zašto Udruga mladih Svenum nije osigurala financijska sredstva kroz natječaj za mlade. Zašto Udruga mladih Svenum nije osigurala sredstva kroz natječaj za mlade i usmjerila ih na STEM radionice za djecu, koje bi bile dostupne svima, a ne samo djeci i roditelja koji mogu financirati održavanje istih. I ideja bilo kojeg centra izvrsnosti je da troškovi, znači, ne padnu na leđa roditelja, već da se osiguraju kroz javne pozive ili natječaje koji su, eto, imamo konkretno natječaj za mlade i da budu dostupni svima. Ne znam na koji ste točno javni poziv mislili, ali što se tiče STEM-a koja je započet, ja se slažem da bi bilo dobro da se sam STEM kao inicijativa u nekoj mjeri financira javnim sredstvima, ali ona je pokrenuta na inicijativu nekoliko profesora, prvenstveno iz osnovne škole Vladimir Deščak. Kako bi se osigurala provedba projekta, grad je odlučio zajedno s udrugom ući u taj projekt. Da zajedno sa Udrugom mladih uđemo u taj projekt, da roditelji izdvoje određenu iznos za profesore u principu koji će to odrađivati, jer ovo što se naplaćuje se u principu dnevnica profesorima, a mi ćemo kao grad i kao Udruga mladih, ako aplicira na natječaj, osigurati potrebne materijale. Sami znate da tamo ima i kemije i fizike i oni trebaju određene kemikalije koje iziskuju nekakve troške. Evo, ja sam se obavezao da ću mi to kao grad nabaviti. Nakon aktualnog sata uslijedile su ostale točke dnevnog reda čiji su prijedlozi većinski usvojeni. Sjednica Gradskog vijeća poprilično sa konsenzusom, to mi je drago. Bilo bi mi još draže da oporba ima malo konstruktivnih prijedloga, ali eto ga. Danas smo konstituirali novi savjet mladih.
Žao mi je što evo niko od članova oporbe koji su tako zazivali formiranje savjeta mladih nije poslao svoj predlog, tako da smo imali samo od dvije organizacije civilnih društva predlog, ali izglasali smo. Također imali smo analizu stanja civilne zaštite, otvorili smo novi prostore civilne zaštite u Orešu, pripremamo jednu veliku vježbu na proljeće, također imamo plan edukacija kroz ovu godinu što operativnih članova, isto tako i građanstva. Tu su bile i formalne točke usklađivanja sa zakonom, kao i revizijski nalaz za korištenje gradske imovine, a u planu je i osnivanje ustanove za upravljanje gradskom imovinom. Radovi na oporavilištu za divlje životinje u Dumovcu su u punom jeku. Projekt vrijedan više od 3 milijuna eura trebao bi se privesti kraju u lipnju ove godine. U sklopu projekta izgradnje oporavilišta unaprijedit će se i smještaj za napuštene pse. Više od 3000 životinja godišnje biva ozlijeđeno i potrebna im je pomoć. Stoga se u Dumovcu izgrađuje oporavilište za divlje životinje. Osim zbrinjavanja divljih životinja, projekt je bitan i za službe carine, policije i komunalnog redarstva, kojima se ovim putem omogućava zbrinjavanje zaštićenih životinskih vrsta, kojima se nelegalno prometuje u unutarnjem i vanjskom prometu. Velika mi je čast i zadovoljstvo i ponosni smo svi što će se ovakav neizmjerno bitan projekt izgraditi i što ćemo, evo, čisto da dočaramo, od 3000 intervencija naših hvatača iz Dumovca, prošle godine 1700 je otpadalo na divlje životinje, ali uz ovu stručnu i lijepu prekrasnu ambulantu, uz ove pojedinačne boksove za držanje pasa, jako će pomoći našem budućem djelovanju. Projekt je vrijedan više od 3 milijuna eura, od čega je 1.700.000 iz gradskog proračuna, dok je ostali dio sredstava sufinanciran iz europskih fondova i Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Ovo je izuzetno bitno za cijeli, ajmo reći, za cijeli ovaj objekt, cijeli ovaj centar u Dumovcu, jer ne samo da ćemo dobiti ovo oporavilište za divlje životinje koje će se nalaziti na prvom katu, i tu ću možda i napomenuti da će to biti oporavilište za divlje životinje kakve ne postoje uopće nigdje u Hrvatskoj. Znači, bit će najmodernijeg tipa, imat će i HEPA filtere, znači za karantene za divlje životinje, i u tom smislu grad Zagreb stvarno radi jedan ogroman iskorak. Morate znati da se sada već ustanova Zoološki vrt Zagrebački koristi od strane cijele Hrvatske za ugrožene divlje životinje, tako da već sada Zagreb pomaže cijela Hrvatska. U sklopu projekta izgradnje oporavilišta unaprijedit će se i smještaj za napuštene pse. Ovdje ćemo u prizemlju imati modernije, zajedno sa ambulantom, privremeni smještaj za napuštene pse. To je nešto što bih volio i dalje, apeliram na građane, ako ikako mogu, da udome pse umjesto da ih kupuju. Na krovu ove zgrade će se nalaziti solarna elektrana sa solarnim ćelijama kako bi ova zgrada bila, ajmo reći, neutralna za klimatske promjene koje, kao što znate, su veliki problem upravo za divlje životinje i za bioraznolikost u čitavom svijetu. Radovi bi trebali biti gotovi do lipnja ove godine, a očekuje se da će objekt biti u funkciji početkom jeseni. Slijedi pregled kratkih vijesti. I dalje se javljaju građani Zagreba koji imaju problem s odvozom otpada. Ovog puta problem je odvoz otpada iz unutarnjih smetlarnika u zgradama. Naime, građani se žale da im se otpad uopće ne odvozi. Ili ako se odvozi, odvozi se samo miješani komunalni, a papir, plastika i bio otpad se gomilaju. Ono što je primarno što trebaju građani napraviti, ako to nisu napravili, jest da prijave uopće u unutarnjim smetlarnicima da imaju kontejnere i da omoguće pristup tim unutarnjim smetlarnicima radnicima čistoće. Ja sam osobno, kada sam onaj dan proveo pola smjene ili par sati u smjeni sa radnicima čistoće, uredno su radnici imali šifre od smetlarnika i uredno smo praznili spremnike iz tih smetlarnika jer smo imali te šifre. Tako da ono što je ključno da postoji pristup samim smetlarnicima. Ukoliko na nekim pojedinačnim lokacijama postoje neki problemi, onda ćemo vidjeti o čemu se radi. A nastavili se problem s neredovitim odvozom otpada, gradonačelnik poručuje da se jave u ured gradonačelnika ili komunalno redarstvo. Javna rasprava o prijedlogu četvrtih izmjena i dopuna prostornog plana
Uređenje općine Martinska Ves počinje 24. veljače i trajaće 8 dana do 3. ožujka. Javno izlaganje radi obrazloženja rješenja, smjernica i mjera iz prijedloga četvrtih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja općine Martinska Ves bit će održano 28. veljače u 10 sati na adresi Desna Martinska Ves 63A u dvorani na katu. Javni uvid može se napraviti svakim radnim danom od 9 do 13 sati tijekom trajanja javne rasprave na privremenoj adresi općine Martinska Ves te na mrežnoj stranici općine. Pisana očitovanja, mišljenja i primjedbe mogu se dostaviti zaključno s 3. ožujka u prostorije općine, upisom u knjigu primjedbi putem pošte te usmeno na zapisnik za vrijeme trajanja javnog izlaganja. U proteklih tjedan dana službenici Policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske evidentirali su i kriminalistički obradili 34 kaznena djela, od kojih 32 iz općeg te 2 iz područja gospodarskog kriminaliteta. Zabilježena su i 4 slučaja narušavanja javnog reda i mira te 10 prometnih nesreća. Kako dodaju iz Policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske, najčešći uzrok prometnih nesreća brzina je neprilagođena uvjetima i stanju ceste. A treba reći kako je jedan vozač uhićen zbog vožnje pod utjecajem alkohola od 1,9 promila. U kutinskim osnovnim školama počela je provedba projekta New STEM Kutina abeceda budućnosti. Nositelj projekta je grad Kutina, a partneri razvojna agencija MRAV, svih 5 kutinskih osnovnih škola, učiteljski fakultet iz Rijeke, modelarski centar Kutina, fakultet strojarstva i brodogradnje i sveučilišno učilište Volda, javno sveučilište primijenjenih znanosti iz zemlje donatora Norveške. Projekt u fokusu ima STEM područja, a cilj mu je poboljšanje kapaciteta osnovnih škola nabavkom STEM opreme te podizanje STEM vještina kroz razne radionice i edukacije. Do kraja travnja sljedeće godine u Kutini će se provoditi projekt New STEM Kutina abeceda budućnosti, čiji je glavni nositelj grad Kutina. Projekt se provodi zahvaljujući brojnim partnerima, među kojima su i sve gradske osnovne škole. Projekt je financiran 100% preko financijskog mehanizma Europskog gospodarskog prostora Liechtensteina, Norveške i Islanda. Financirano je skoro 7 milijuna kuna, odnosno 904 malo više tisuće eura. Opći cilj projekta je poboljšanje kapaciteta osnovnoškolskog obrazovanja na području grada Kutine, što će se kroz ovaj projekt postići opremanjem STEM učionica, zatim poboljšanjem STEM vještina učitelja, 100 učitelja i drugih odgojno-obrazovnih djelatnika, te 600 učenika. U sklopu projekta po kutinskim se osnovnim školama provode brojne radionice za učenike. Imamo niz radionica, to su radionica napne robotike, onda imamo radionicu robotike za niže razrede, imamo radionicu 3D dizajna, 3D printa i filmsku radionicu koju isto sprovodimo. Nakon škole Mate Lovraka i Stjepana Kefelje radionice se trenutno održavaju u školi Vladimira Vidrića. Jedna od radionica je i ona o 3D dizajnu i 3D printanju. Radimo zapravo osnove, znači, modeliranja u softveru za modeliranje. Također, znači, idemo u osnove 3D printanja, znači kako zapravo taj cijeli stroj radi, i naravno printamo. Prijavio sam se zbog toga što mi u školi imamo jedan 3D printer, te da bi poboljšao svoja znanja o crtanju. Sviđa mi se, ovo mi je već treća radionica, došao sam s nekim predznanjem, ali kad sam došao zapravo sam vidio da je to vrlo malo. Učitelji i učenici naše škole izuzetno su zadovoljni do sad provedenim aktivnostima u sklopu projekta. Svoje vrijeme, slobodno, znači spremni smo podrediti usavršavanju za dobrobit naših učenika, i ako su naši učenici zadovoljni, onda ćemo i mi biti zadovoljni. Projekt New STEM Kutina abeceda budućnosti obuhvaća i edukacije za nastavnike. Jednim dijelom projekt je vezan uz razvoj STEM vještina, razvoj kompetencija, da bi mogli adekvatnije raditi s učenicima na razvoju tih vještina. Kroz realizaciju ovog projekta značajno ćemo opremiti naše osnovne škole, ali ono nešto drugo što ćemo napraviti, a to da će se educirati nastavnici, odnosno profesori u osnovnim školama. Najvažnije što je da će steći nove vještine u informatičkoj komunikaciji i drugim tehničkim znanostima naši učenici. U projekt su uključena i djeca s teškoćama
i stručni suradnici i učitelji sudjeluju u radionicama u kojima se jačaju naše kompetencije za rad s djecom s teškoćama. Naglasak ove specifične cjeloživotne edukacije, uključivanje sve djece. Znači, želimo jedan inkluzivni pristup. Projekt New STEM Kutina, abeceda budućnosti, financiranje kroz poziv, jačanje STEM vještina u osnovnim školama i razvoj regionalnih znanstvenih centara za osnovnoškolski odgoj i obrazovanje u STEM području. A sredstva za njega osigurano su kroz financijski mehanizam Europskog gospodarskog prostora Islanda, Lihtenštajna i Norveške u okviru programa Lokalni razvoj i smanjenje siromaštva. Zamjenik sisačko-moslavačkog župana Mihael Jurić posjetio je regionalni centar kompetentnosti Tehničku školu Sisak, gdje se ovoga tjedna održava druga Cool School zimska škola robotike i gaminga. Na ovogodišnjoj zimskoj školi sudjeluju 64 učenika viših razreda osnovnih škola s područja grada Siska i okolice, a sve u organizaciji Tehničke škole Sisak. Koliko je veliko bilo zanimanje sisačkih osnovnoškolaca za već drugu zimsku školu robotike i gaminga u organizaciji Tehničke škole Sisak, svjedoči podatak kako su prijave u jednom trenutku morale biti zaustavljene. Kao što vidite, ove godine imamo duplo veći interes učenika nego prošle godine. Čak smo morali prijave i zaustaviti koliko je bilo interesa. Imamo dvije grupe iz robotike, dvije grupe iz gaminga za učenike od 5. do 8. razreda. Zimska škola traje 5 dana, nastava se izvodi od 9 do 1 sat svaki dan i na kraju zimske škole učenici će naučiti programirati robote i naučit će raditi nekakve jednostavne kompjuterske igrice. Radionice su i svojevrsna smjernica za učenike viših razreda osnovne škole da svoje daljnje obrazovanje nastave u Sisačkoj tehničkoj školi. Apsolutno, ukoliko imaju interesa za to, a ovo je i način da mi pokažemo šta sve imamo u školi, šta sve radimo i kakvu opremu imamo i šta će djeca naučiti kod nas. Tehničku školu Sisak u svim projektima svesrdno podupire Sisačko-moslavačka županija. Iznimno nam je drago što mi kao Sisačko-moslavačka županija zajedno sa našom tehničkom školom Sisak već drugu godinu organiziramo Cool School, koja se pokazuje kao jedan jako dobar program gdje naši učenici upotpunjavaju svoje slobodno vrijeme tokom zimskih praznika i mogu doći ovdje ispuniti to svoje vrijeme na kvalitetan način, gdje se mogu poznati sa programiranjem, gdje se mogu poznati sa robotikom, sa energetskom učinkovitosti, svim onim elementima koje se mogu naučiti u tehničkoj školi Sisak. To je win-win situacija, bih rekao, i za naše mlade i za našu tehničku školu, gdje će zasigurno jedan broj tih mladih pokazati interes za upis u srednju tehničku školu Sisak i na taj način osiguravamo da naši mladi i ostaju na ovom našem području. Pa meni je to malo pokazala, ja od malena volim robote i tako to, pa sam odmah pristup kad me pitala. Danas smo nadograđivali robota, a jučer smo ga bili složili. I sviđa nam se to što su legići i volimo slagati legići. Podsjetimo, Tehnička škola Sisak imenovana je Regionalnim centrom kompetentnosti u sektoru elektrotehnike i računalstva. U sklopu centra razvijaju nova zanimanja kao što su tehničar za razvoj videoigara i tehničar za robotiku, pa u skladu s tim i provode zimsku školu robotike i gaminga za učenike od 5. do 8. razreda, kako bi popularizirali strukovna zanimanja. Novskom su za vikend vladale maškare. Nakon što je gradonačelnica Marija Kušmiš prošli tjedan u gradskoj vijećnici ključeve grada predala maškarama, Novska je za vikend bila puna maškara. Sve u sklopu tradicionalne karnevalske manifestacije Maske do daske. Grad Novska i tamošnja turistička zajednica već godinama u fašničko vrijeme organiziraju tradicionalnu manifestaciju Maske do daske. Maske do daske su naša definitivno možda najkraća, ali najveselija manifestacija u gradu Novska. I evo, nakon dvije godine pauze zbog epidemiološke situacije, ponovno smo se okupili ovdje 18. veljače. Maske do daske je jedna velika vesela povorka. Tako da evo, nastavljamo u najveselijoj mogućoj atmosferi. Manifestacija Maske do daske uvijek privuče velik broj sudionika, ali i gledatelja. Ovogodišnji sudionici su pretežito iz vrtićke i školske kategorije. Imamo ove godine prijavljene 22 skupine maskiranih sudionika i nešto više od 450 sudionika. U karnevalskoj povorci među brojnim kreativnim maskama našle su se i neke u koje trebalo uložiti dosta truda.
Takve su bile i maske malih vrtićanaca iz skupine Štrumfovi. Mi smo ove godine borići, okićeni borići, malo smo zakasnili, nadali smo se snijegu pa smo još jednom pripremili ovakve kostime. Roditelji su šivali, bojali, ukrašavali, evo tjedan dana imali smo jako puno posla, ali uspjeli smo. Jesu djeca zadovoljna? Jesu, jako su sretni. Većina su se svi obukli i poslikali, slali nama u grupu slike da vidimo kako su lijepi. Na manifestaciji Maske do daske sudjelovali su i učenici 2. B razreda osnovne škole Novska. Kao što možete vidjeti, mi smo zatvorenici. Mislim da su maske dosta jasne, da ne moramo ovoga dodatno pojašnjavati. Djeca su u zatvoru, zapravo djeca su zatvorenici zbog toga što nisu dobra bila. Maske nisu kupljene, maske su šivane, ali ne samo da su šivane, nego su ne samo da je sudjelovala gospođa koja je šivala, nego i roditelji koji su stvarno dali svoj obim u ovom dijelu, koji su nabavljali lance, bojali kugle i tako dalje. Ovogodišnju karnevalsku povorku u Novskoj predvodila je limena glazba Češke besede iz Međurića. Nakon okupljanja na gradskoj tržnici krećemo u jedan veseli mimohod, to je povorku gradskim ulicama. Novljanske maškare tako su pod vodstvom limene glazbe s gradske tržnice išle do crkve Svetog Luke. Otuda do fontane Ogrc, a od nje preko gradskog korza i prolaza Radničkom ulicom do sportske dvorane Novljanske srednje škole, gdje je održan izbor najljepših maski za vrtićku te školsku kategoriju, uz niz popratnih događanja. Stigli smo do kraja vijesti, a u nastavku slijedi vremenska prognoza. U 20 sati i 5 minuta ne propustite emisiju Dobro je znati. Podsjećamo da nas pratite i na našoj službenoj Facebook stranici. Želim vam ugodan ostatak večeri.